zapravo njihova, djelomično njihova odgovornost. Pa nije na meni da to radim, nego je to na, naravno na upravi holdinga. Oni upravljaju Zagrebački holding grupom. U sklopu Zagrebačke holding grupe jedna od tvrtki kćeri je Gradska plinara Zagreb Opskrba, znate da imamo dvije gradske plinare. I trenutno je, koliko znam, koliko se informiram, je revizija i kontrola vezana za upravo poslovanje bivše uprave i onda će se na osnovu toga i dalje djelovati. Hoće li Gradska bilo nesavjesno poslovanje u najmanju? Korisnicima koji nisu platili račune, su oni nekako neopterećenima porastu cijena, isključiti isporuku plina? Nema tu zapravo, znači, na tržištu postoje različiti opskrbljivači. Svako može promijeniti opskrbljivača i radi se samo onda o drugačijim cijenama i drugačijim uvjetima. Tako da u tom smislu u studenom je ponuđeno, znači, da se raskinu, svim poslovnim korisnicima da se raskinu ti ugovori, a budući da Gradska plinara Zagreb Opskrba nije mogla više po tim cijenama koje su ugovorene zbog ovog divljenja jamčiti tu uslugu, neki od poslovnih korisnika su to napravili i uzeli su druge, raskinuli su bez ispita penala, naravno, te ugovore i uzeli su druge opskrbljivače koji su imali onda jeftinije cijene. Jeftinije, ali i dalje skuplje od onoga što su cijene bile u početku prošle godine. U tome je problem.